Predstava je predpremijeru doživjela 14. premijeru 15. kolovoza. Zbog loših vremenskih prilika igrala nije ni 16. kolovoza. U Antigoni glume Maja Izetbegović, Ermin Bravo, Katarina Bistrović-Darvaš, Rade Šerbeđija, Dženana Đanić, Jelena Lopatić, Damir Urban te studenti glume iz Rijeke i Sarajeva. Interpretacija mita je uvijek zanimljiv posao jer ti mitovi traju kroz tisućljeća upravo zato što odoljevaju različitim okolnostima i mogu se prepoznati u turbulentnim vremenima, pogotovo njihova aktualnost dolazi do izražaja, kakva su nažalost i ova naša danas. Vjerojatno je zato Antigona posljednjih godina zanimljiva brojnim redateljima. Lenku Udovički to nije spriječilo da se uhvati u koštac sa zahtjevnom Sofoklovom dramom. Novost su dokumentaristička intervencija u mit. Mi smo povezali Antigonu i sa nekom situacijom danas gdje živimo okruženi tim masovnim grobnicama i tolikim Antigonama koje pokušavaju pronaći svoga brata. Mislim da je svima nama pokrenulo u nama nešto veoma duboko i što će ostati sa nama. Problem odavanja počasti preminulima duboko je potresao glavnu glumicu Maju Izetbegović. To je bilo samo inspirisano bliskom prošlošću koja se dešavala na našim prostorima, da postoje nažalost porodice koje ni dan danas ne znaju gdje su njihovi bližnji, da je Antigona nažalost danas toliko aktuelna kao osoba koja želi da sahrani svoga brata, koja srećom zna gdje je, a da postoje porodice koje ne znaju gdje su njihovi najbliži i da se sa time svaki dan suočavaju i da svaki dan žive s tim. Predstava otvara i pitanja razlike prava i pravde, muškog i ženskog principa te anarhije i totalitarizma. Činjenica da još uvijek kao civilizacija nismo razriješili navedene sukobe rezultirala je time da Antigona i 2000 godina kasnije još uvijek bude u duhu vremena.